Historija knjige stara je više od 7000 godina. Tokom tog vremena često je mijenjala oblik zbog materijala i načina pisanja te umnožavanja. Knjiga je oduvijek bila dragocjeni instrument za prenošenje poruka, svjedočanstvo događaja, dio kulture jednog naroda. Zato često i kažemo da je knjiga jedini pravi i iskreni prijatelj. Mirna Trifković, direktorica Narodne i univerzitetske biblioteke Derviš Sušić Tuzla, kao organizator manifestacije obilježavanja Svjetskog dana knjige i autorskih prava, osvrnula se na značaj obilježavanja ovog datuma. UN-ova organizacija za obrazovanje, nauku i kulturu UNESCO obilježava 23. april Svjetski dan knjige i autorskih prava uz pomoć brojnih autora, izdavača, knjižara i učitelja. UNESCO želi svakoga, posebno mlade, potaknuti na čitanje, ali također i potaknuti na izdavaštvo i zaštitu intelektualnog vlasništva putem zaštite autorskih prava. Svoj doprinos u obilježavanju Svjetskog dana knjige i autorskih prava dala je Enisa Alibalić, autorica knjige Namaste kažem, koja je promovisana na području Tuzlanskog kantona. Ovim lijepim događajem želimo pokazati kolika je važnost pisane riječi, kolika je važnost čitanja. Želimo reći da je to temelj na kojem se zasniva svako civilizovano društvo. Dakle, bez knjige, bez čitanja, bez učenja ne možemo napraviti ni jedan korak dalje. Mehmet Pargan iz Bosanske medijske grupe naglašava da grad Tuzla ima bogatu tradiciju čitanja i izdavaštva i da će tu tradiciju kroz ovakve i slične projekte nastojati njegovati i u budućnosti. Mi smo sa tim ciljem da populariziramo čitanje i populariziramo knjigu odlučili da se ovdje danas sastanemo i razgovaramo sa našim čitaocima, da im pokažemo šta smo mi to proizveli u zadnjih godinu dvije dana i da ljudima kažemo da u ovom gradu koji ima bogatu tradiciju čitanja i izdavaštva da nastavljamo i dalje raditi. Želimo da i Tuzla živi knjigu i da posjećamo da je knjiga naš izvor i ono čemu mi težimo svih ovih godina, radeći, družeći se, čitajući i svakodnevno pokušavajući da za knjigu vežemo ljude koji su nekako uvijek od knjige za knjigu i uz knjigu trajali i trajaće u ovome gradu. U književnoj večeri posvećenoj obilježavanju Svjetskog dana knjige i autorskih prava učestvovale su i Alma Imamović, Mirela Šišić-Sakić i Dženita Suljkanović. Podsjećamo, odluka o obilježavanju Svjetskog dana knjige i autorskih prava donesena je na općoj konferenciji UNESCO-a održanoj u Parizu 1995. godine, a obilježava se u više od 100 zemalja širom svijeta.